program rada Savjeta mladih Zagrebačke županije. Zaprešički kuglači pobjedili aktualne prvake Hrvatske. Na održanoj drugoj sjednici Savjeta mladih Zagrebačke županije donesen je program rada za ovu godinu, koji se bazira na rješavanju problematike mladih s područja županije, sudjelovanju u kreiranju i praćenju provedbe lokalnog programa djelovanja za mlade, te suradnji s tijelima jedinica lokalne samouprave u politici prema mladima. Također, ove godine naglasak će biti na približavanju pojma Europske unije i mogućnostima koje Europska unija pruža mladima. S obzirom da smo u godini ovoga, kad bi trebalo završiti i pregovori, sigurna sam da dio mladih s područja Zagrebačke županije i ne zna što to samo po sebi nosi, što Europska unija nosi, pa ćemo iskoristiti definitivno ovu godinu za upoznavanje mladih sa tima mogućnostima da se što bolje pripreme za taj ulazak u Europsku uniju, da što bolje jednog dana to mogu iskoristiti. Nakon što je Savjet mladih u prošlom mandatu aplicirao da se studentima s područja Zagrebačke županije omogući boravak u studentskim domovima, sada će Ministarstvu znanosti, obrazovanja i športa uputiti prijedlog da se istima povećaju sredstva na studentskoj iskaznici, takozvanoj iksici. S obzirom da evo, sredstva su ostala jednaka, studenti opet kroz cijele dane provode u Zagrebu, pa ćemo se boriti za to da se ta sredstva povećaju. Potpredsjednica Županijske skupštine Marija Lidinski-Anić istaknula je da Savjet mladih funkcionira dobro, te da se članovi savjeta moraju angažirati u lokalnim zajednicama. Kuglači Zaprešića pobijedili su u unaprijed odigranoj utakmici 20. kola prve Hrvatske kuglačke lige Momčad Zadra rezultatom 5-3. Na taj su način aktualnom prvaku Hrvatske nanijeli prvi ovosezonski prvenstveni poraz. Zaprešićani su srušili 3725 čunjeva, 34 više od suparnika. Rekao bih da je ekipa odigrala homogeno, da smo odigrali odlično. Možda malo i iznenađenje za Zadar, pošto nismo nešto briljirali, pogotovo ja zadnjih par kola. Međutim, evo, poklopilo se danas. Bilo je malo više i sportske sreće i hrabrosti i ne znam i dobre igre i urodilo je plodom. 5-3, 20-ak i nešto čunjeva i pobjeda se slavi. Pobjedom su učvrstili drugo mjesto na prvenstvenoj ljestvici. U 21. kolu gostit će ih Momčad Zanatlije i Slavonskog Broda. Utakmica kuglana zahtjevna, Momčad nije za podcijeniti, međutim mislim da bi mi svojom kvalitetom trebali to dobiti, tu utakmicu, osigurati i staviti točku na i teoretske šanse da budemo naći drugi. 19. ožujka obilježit će se dan ratne škole Ban Josip Jelačić polaganjem cvijeća na spomen obilježju Domovinskog rata te na obiteljsku grobnicu Jelačić. U 10 sati bit će održana sveta misa u kapelici Svetog Josipa. 19. ožujka u Zaprešićkoj kuglani odigrat će se utakmica 16. kola prve Hrvatske kuglačke lige za žene. U 14 sati sastaju se kuglačice Graditelj Zaprešića i kuglačice Zagreba. 20. ožujka u maloj dvorani Pučkog otvorenog učilišta Zaprešić u 19.30 na rasporedu je predstava Cicibela u izvedbi Vlaste Knezović. 21. ožujka u gradskoj vijećnici u 19 sati Zavičajno ekološko društvo Zaprešić u povodu Svjetskog dana voda organizira tribinu Voda nužnost našeg opstanka.